Ocu k ocu. Príprava za dobrú smrť. Maria Valtorta. 8. poglavlie. Svätá smrť, proslava Boga. Ivan 21. poglavlie 19. riadok. Govorí Isus. Još jedne krátke pouke za one koji već došavši cilju trebaju izvršiti posljednje napore da dostignu pobjedonosno kraj kušnja. Budite savršeni, rekoh. Matej, 5. poglavlje, 48. redak. Savršenstvo se započinje od najtežih stvari, a završuje se s najlakšima. Započinje se kroteći tijelo, dovršuje se ispravljajući misao od onih ideja koje nisu grijeh, ali koje u sebi imaju taru mentalne nepravde koja se ne sviđa Bogu. Bog je podnosi jer je milosrdan, ali mu nije ugodna. I sada, zašto htjeti doći k meni s haljinom ne do duše zamazanom od ljage, ali ne ni svježom i netaknutom poput ljiljana, koji se je s jutarnjom rosom očistio od prašine? Ja sam vaša rosa i izljevam se da vam dignem i najmanje sjene čovještva i zablude, i da vas obiserim svojom milosti, da vas učinim draguljima prijestolja očeva. Dao sam vam svoju ljubav i svoju krv. Dao sam vam svoju riječ i svoje tijelo. Ali želim vam dati više od svoje riječi. Želim vam dati svoju misao. Što je misao? To je duša riječi. Kad se dvojica ljube, ne zadovoljavaju se nužnim riječima, nego si priopćuju i intimne misli. Oh, radost! Moći reći onome koji nas ljubi ono što poput bljeska, poput glazbe, poput drhtaja ključa u pameti i po ovom nas vrenju razlikuje od životinje, čiji se mozgovni pokreti ograničuju na rudimentalne potrebe življenja. Čovjek misli i iz misli izvlači remek djela umjetnosti, genija, ljepote. Čovjek misli i u ovom svojem mišljenju ima intimnog prijatelja koji ispunjuje društvom i samoćom osamljenika. Misao čovjekova oblijeće, duhovna kakva jest čitavim svemirom. Spušta se da izvuče iz zaborava daleke vjekove, uranja u predviđanja budućih vremena, proučava i motri i razmišlja o čudesnim Božjim djelima, o stvorenom svijetu, razmišlja nad tajnom ljudi, svaki je čovjek jedan misterij zatvoren u smrtnoj odjeći, svijetao ili taman, već prema tome da li mu je duša sveta ili sotonska, misterij poznat jedinome Bogu kojemu ništa nije nepoznato. I od promatranja stvari i ljudi ulazi do promatranja Boga. Poput orla koji brz kao strijela uzlijeće iz doline do vrhunca i od ovih još više da kruži po nebu, prema suncu, prema zvijezdama. Tako i ljudska misao može uzići, oblijetati, uranjati u sjajnu čistoću Božju, nakon što je razmišljala nad ljudskom sposobnosti, u božansku neizmjernost, nakon što je razmišljala o ograničenosti ljudskoj, u vječnu božansku, nakon što je promatrala prolaznu ljudsku, u savršenstvo, nakon što je gledala bez oholosti koja zasljepljuje ljudsku nesavršenost. Pa ipak, kako je ugodno priopćiti ovu našu misao onome koga ljubimo. Svjetla koja ona nudi jesu poput bisera dana najdražima. To je ljubav ljubavi, najčišća, najprobranija. Ja vam želim dati svoju misao, učiniti da shvatite misao koja se krije u riječi. To je isto kao da sam vas uzeo i postavio u svoju pamet i učinio da upoznate blaga u njoj zatvorena.
I to zato da bih vas učinio što sličnijima sebi i zato milijunima ocu mome i vašemu. U evanđelju Ivanovu, koji je savršeni posjednik misli i riječi Božje tijelom postale, o misli njegovog Isusa, učitelja i prijatelja, napisana je ova rečenica. Sada to reče da označi kojom će smrću proslaviti Boga. Kojom će smrću proslaviti Boga, djeco? Sve su smrti proslava Boga, ako su sveto prihvaćene i podnesene. Daleko od vas, ma i sveta zavist ovakve ili onakve smrti. Daleko od vas svako ljudsko vrednovanje ove ili one smrti. Smrt je volja Božja koja se izvršuje. Pa ako je njezin izvršitelj neki okrutni čovjek koji se pravi sucem i gospodarom nad sudbinama drugih, a po svojem prijanjanju u Satonu još postaje sredstvom da muči sebi slične i biva ubojicom istih i kao takav proklet od mene, smrt je uvijek posljednja poslušnost Bogu koji je kaznio čovjeka smrću radi njegovog grijeha. Postanak, 3. poglavlje, 17. do 19. redak. Poznajete tolike oproste, a i tolike sitne duše, ne malene, nego sitne, sitničave, koje u svojoj ograničenoj religioznosti i obavijenoj u prakse poput mumije u tminama podzemnih grobnica, svakoga dana sumiraju koliko su dana oprosta postigli s ovom ili onom molitvom. Oprosti postoje da biste od njih imali koristi u budućem životu, to je istina. Ali dajte se rasvijetliti, dajte krila vašoj duši i vašoj vjeri. To su nebeske stvari. Nemojte od njih praviti ropkinja zatvorenih u mračnoj tamnici. Svjetlost, svjetlost, krila, krila, uzdignite ih. Uzdignite se, ljubite, molite da biste ljubili. Budite dobri da biste ljubili. Živite da biste ljubili. Dva su najveća oprosta, potpuna, i dolaze od Boga, od mene, vječnog velikog svećenika. Oprost od ljubavi koja pokriva mnoštvo grijeha, uništava ih u svom ognju. Tko ljubi svim svojim snagama, uništava iz časa u čas svoje ljudske nesavršenosti. Onaj naime koji ljubi ne počinja drugo do nesavršenosti. Drugi potpuni oprost koji daje Bog jest od jedne predane smrti, ma kakve vrsti ona bila, smrti po kojoj čovjek svojevoljno izvršuje posljednju poslušnost Bogu. Smrt je uvijek jedna kalvarija, velika ili mala, uvijek je kalvarija. I uvijek je velika, pa makar na izvana ne imala ništa što bi je prikazivalo takvom, jer je od Boga prilagođena snagama svakoga. Govorim ovdje o mojim sinovima, ne o sinovima Satone. Snagama koje Bog uvećava prema mjeri smrti koja je određena njegovom stvorenju. A velika je jer, ako je sveto izvršena, poprima veličinu od onoga što je sveto. Svaka je dakle sveta smrt proslava Boga. Kako je lijepo vidjeti ružu koja se otvara na svojem struku. Evo je, zatvorena poput rubina u svom smaragdnom okovu, ali otvara najprije listiće iz okova i poput usta koja se otvaraju na smiješak, zatim otvara purpurne latice. Odgovara svojim svilenim smiješkom na poljubac sunca. Otvara se. To je živi baršunasti vijenac oko zlata tučkova. Pjeva svojom bojom i svojim mirisom slavu onome koju je stvorio. A zatim se uvečer savija umorna i umire s još jačim ispuštanjem mirisa, što je njezina posljednja hvala Gospodinu.
Kako je lijepo predvečer slušati u šumama zbor ptica koje, prije nego što će otići na počinak, pjevaju sa svim čurlicima iz svojih grla pjesmu slave ocu koji ih je nahranio. Izgleda kao da zbor popušta, ali tu je uvijek najzaljubljeniji koji ispušta jedan novi trepetavi čurlik i pobuđuje druge da ga slijede, jer sunce još nije zašlo. Svjetlost je stvar toliko lijepa da ju se mora pozdraviti, jer ona ih voli i vratit će se ujutro. Jer još dobri Bog dopušta da se vidi što god zrnja rasutog po zemlji, koja izgubljena mušica, pramenčić vune da ponesu majušnjima ili da dadnu malenoj voljici, grlašcu, koju dobri gospodin siti. I zbor nastavlja dok svjetlost ne umre i zahvalni skupljaju se na grani, tople male loptice koje još po koji puta malo zapijuću pod perjem da reknu hvala o moj stvoritelju. Smrt pravednika je slična smrti ruže ili snu ptica, blaga, lijepa, ugodna gospodinu. U areni jednog cirkusa ili u tami zatvora, okružen obiteljskom ljubavi ili u samoći gdje nema nikoga, brza ili duga u mukama, ona je uvijek, uvijek, uvijek slava dana Bogu. Prihvatite je s mirom, želite je s mirom, izvršite je s mirom. Moj mir neka ostane u vama i u ovoj kušnji, u ovoj želji, u ovom skončanju. Imajte već moj vječni mir u vama, već od sada i za ovu posljednju stvar. Mislite da se okrutna smrt jedne Agate predamnom ne razlikuje od smrti jedne Lidvine i ona Tereze Martin od smrti Dominika Guzman i ona Tome Mora od one Contarda Ferinija. Onaj koji čini volju oca moga, rekao sam, taj je blažen. Blažen je, ja sam rekao, i brat je moj, i sestra, i majka moja. Evanđelje po Mateju 12. poglavlje, 46. do 50. redak i tako dalje. Ja sam rekao to, jer ja sam dao slavu Bogu svome ocu, vršeći njegovu volju za života i u smrti. Nasljedujte dakle učitelja vašega i ja ću vas zvati, braćo moja, sestre moje.